Društvo prijatelja Dubrovačke starine zidinama upravlja bez raspisanog natječaja, bez koncesije i to na neodređeno vrijeme. Stavovi su ovo udruge Društvo prijatelja grada Dubrovnika, koja je nedavno uputila dopis gradskoj upravi, traže raspisivanje natječaja kako bi se na taj način zakonski uredilo upravljanje kulturnim dobrom. U prvom redu želim reći da dopis nije upućen vezano za DPDS, nego generalno za upravljanje zidinama i način korištenja zidinama, koju trenutno nije utemeljen na zakonskim propisima. Time želimo reći da Dubrovačke zidine su kulturno dobro i prema tome su podložne zakonu o koncesijama, kojima je propisano da se samo putem koncesije kulturno dobro može dati trećima na korištenje, odnosno upravljanje. Dubrovačkim zidinama godinama upravlja DPDS i to, kako ističe odvjetnica, temeljem ugovora koji je sklopljen mimo javnog natječaja i bez naznačene koncesijske naknade. Ono što je nekakav cilj i zahtjeva upućenog prema gradu da se provede valjani i zakoniti postupak dodjele koncesije putem javnog natječaja sa određenom koncesijskom naknadom, sa određenim rokom trajanja koncesije na koje se svi onda zainteresirani mogu javiti, pa tako i DPDS. Iako imenom neodoljivo podsjeća na postojeći DPDS, predsjednica udruge Dijana Konsua naglašava, aktivnostima i nastojanjima se potpuno razlikuju. Riječ je o skupini ljudi koji vole Dubrovnik, neki od njih tu žive, a neki su u inozemstvu, no svojim inicijativama nastoje donijeti pozitivne promjene. Ono što mi želimo i o čemu mi uvijek razgovaramo su neke dobre inicijative. Članova u našoj udruzi ima raznih profila, od zdravstvenih radnika, pravnika, advokata, profesora i tako dalje. Jedna dobra inicijativa koju smo mi bili zamislili je nekako podizanje svijesti i važnosti obrazovanja kroz razne projekte koje smo do sada proveli i o kojima smo razgovarali. A onda tu su neke inicijative vezano uz zdravstvo. Predsjednica kaže kako DPDS radi dobar posao upravljajući zidinama, no kako smatra da bi udruga kojoj je na čelu to radila i dosta bolje. Nada se pozitivnom odgovoru grada, no prema riječima odvjetnice, na poslani dopis još nisu reagirali. Gradu daju 30 dana za odgovor, nakon čega namjeravaju pokrenuti upravni spor. Postoje zakonom propisani postupci koji se mogu pokrenuti ukoliko grad neće odgovoriti, ali mi se nadamo da hoće, jer mislimo da je u interesu i grada, tako i cijele države Republike Hrvatske, da se ozakoni upravljanje gradskim zidinama. Kao što znamo, gradske zidine grada Dubrovnika su jedno od najvrijednijih kulturnih dobara. Iz DPDS-a danas nisu htjeli komentirati navode udruge. Na protekloj sjednici gradskog vijeća na pitanje Dustrinog Rikarda Rosetija opetovanim dopisima odvjetnice Doroteje Jurčić i nastojanjima ove udruge da dokaže kako se treba raspisati natječaj za koncesiju za zidine, dubrovački gradonačelnik tek odgovorio kako su određeni sudski procesi u tijeku, vjerojatno ciljajući na onaj koji je pokrenuo SDP-ov Jadran Barać uz podršku dvojice bivših gradonačelnika. Podsjetimo, izricanje presuda u tom slučaju je 19. veljače.